Poštovani učenici, danas ćemo učiti o tome što su glagolski prilozi. Sat lektire može biti zanimljiv baš poput ovog ovdje s fotografije. Uz čaj i ukusne kolačiće koje su učenici pripremili kod kuće, možda ćemo imati i više razumijevanja za postupke naših junaka iz romana. Na ovoj fotografiji učenici 8. razreda sjede u krugu i razgovaraju o pročitanom dijelu. U sredini kruga nalaze se palačinke, mafini, keksići, kolačići i šalice toploga čaja. Iako su dječja lica zamućena, iz načina na koji sjede, lako se može zaključiti da im se svidjelo povezivanje čajanke i lektire. Rečenica gosteći se ukusnim slasticama razgovarali su o lektiri poslužit će nam kao početak razgovora o današnjoj lekciji. Pa zapišimo rečenicu u bilježnice. Gosteći se ukusnim slasticama razgovarali smo o lektiri. Promotrite istaknute riječi. Predikatom razgovarali smo izrečena je radnja u rečenici. No uz ovu radnju razgovaranja imamo još jednu radnju, a to je radnja glagola gostiti se. Glagol gostiti se označava uživati u jelu i piću. Međutim, pogledajte bolje. Možemo li odrediti glagolsko lice, broj i vrijeme ovom obliku gosteći se? Ne možemo. Ali zato možemo predikatu razgovarali smo. Razgovarali smo u prvom licu množine perfekta. Pogledamo možemo li odrediti službu riječi gosteći se. Dakle, predikat je razgovarali smo, a gosteći se ukusnim slasticama je zapravo priložna oznaka načina. Pa evo, danas učimo jedan novi glagolski oblik. Možemo reći da nije spreziv, da mu ne možemo odrediti osobu i broj, da je definitivno nastao od glagola gostiti se, ali da izriče način vršenja glagolske radnje. Budući da je nastao od glagola, nazivamo ga glagolski prilog. Prilozi nastali od glagola jesu glagolski prilozi, pa možemo zapisati i naslov. Vratimo se još jednom fotografiji. Fotografije učenika tijekom naše lektirne čajanke. Uočavate li dječake koji mašu? Pogledajte i ovo dvoje učenika najbližima oku kamere u donjim kutovima i uočite da se i dječak i djevojčica smiješe. Čini se da je razgovor o lektiri na ovome satu bio poticajan i zanimljiv, pa ćemo napisati o tomu isto jednu rečenicu. Uživali smo razgovarajući o lektiri. Koje se dvije radnje odvijaju u toj rečenici? U toj su rečenici radnja uživali smo i razgovarati. Koji je od tih dviju riječi predikat? Predikat je uživali smo. A koju službu riječi ima glagolski oblik razgovarajući? Ima službu priložne oznake. Kako onda nazivamo taj oblik? Nazivamo glagolski prilog sadašnji, pa ga označimo. Radnja ovog glagolskog priloga odvija se istodobno kada je radnja predikata. Dakle, istodobno uživamo i razgovaramo o lektiri. To se odvija istovremeno. A takav glagolski prilog nazivamo glagolski prilog sadašnji. Zapišite u svoje bilježnice. Od glagola razgovarati, dakle, oblikovali smo glagolski prilog razgovarajući. Pokušajte i od ovih sljedećih dvaju glagola oblikovati glagolski prilog. Od uživati i slušati. Rješenje je uživajući i slušajući. Vjerojatno ste uočili da glagolski prilozi imaju nastavak ći. Promotrimo onda kako se tvori glagolski prilog sadašnji. Odvojimo nastavak ći i što nam je preostalo? Dakle, uz nastavak ći preostaje nam prvi dio, a to je slušaju, a to je zapravo treće lice množine prezenta. Što možemo zaključiti? Možemo zaključiti da se glagolski prilog sadašnji tvori tako da se trećem licu množinu prezenta dodaje nastavak ći.
Promotrite još i glagolski vid svih ovih glagola od kojih smo tvorili glagolski prilog sadašnji. Razgovarati je glagol nesvršena vida. Također i uživati i slušati. Sve glagole od kojih smo tvorili glagolski prilog sadašnji zapravo su bili glagoli nesvršenoga vida. Možemo zaključiti da se glagolski prilog sadašnji tvori od nesvršenih glagola. Zapišimo još jednu rečenicu. Poslušavši dojmove, učiteljica je postavila prvo pitanje. Označite predikat. Predikat je postavila je, a ovom plavom bojom prepoznali ste da je riječ o glagolskom prilogu. Razmislite, odvijaju li se radnje glagola poslušati i postaviti istovremeno? Odgovor je ne. Dakle, prvo je učiteljica poslušala dojmove, a zatim je postavila prvo pitanje. Dakle, radnja izrečena glagolskim prilogom događa se prije radnje izrečene predikatom. Takav glagolski prilog nazivamo glagolski prilog prošli, jer izriče radnju koja se dogodila prije radnje izrečene predikatom. Pa zapišimo. Promotrimo još nekoliko primjera i uočimo kako se tvori glagolski prilog prošli. Od poslušati poslušavši, ispeći ispekavši, pročitati pročitavši. Glagolski prilog prošli tvorimo tako da glagolskoj osnovi dodajemo nastavak i to nastavak vši ili avši. Razmislite kakvi su glagoli po vidu poslušati, ispeći i pročitati. Tvori li se glagolski prilog prošli također od nesvršenih glagola? Ne. Ovo su sve svršeni glagoli i glagolski prilog prošli tvori se od svršenih glagola. Ovdje nam se nalazi jedna uputa, pa da provjerimo je li istina da ako se glagolski prilozi nalaze prije predikata u rečenici, da se odjeljuju zarezom. Imamo zapravo prvo jednu složenu rečenicu. Dok smo grickali kolačiće, raspravljali smo o lektiri. Predikati su raspravljali smo i grickali smo. Koja je glavna rečenica, koja je zavisna? Glavna rečenica je raspravljali smo o lektiri, a zavisna je dok smo grickali kolačiće, odgovara na pitanje kada smo raspravljali o lektiri. Pokušajmo sada ovu zavisnu rečenicu preoblikovati tako da glagolski oblik zamijenimo glagolskim prilogom. Prvo moramo ustanoviti da glagol grickati je li on svršeni ili nesvršeni. Grickati je nesvršeni, a to nas onda zajedno vodi do glagolskog priloga sadašnjeg. Glagolski prilog sadašnji tvori se od trećeg lica množine, prezenta uz nastavak či. Pa ćemo od grickati dobiti oni grickaju i dodat ćemo nastavak či i dobit ćemo grickajući. Grickajući kolačiće razgovarali smo o lektiri. Pogledajmo još jedan primjer. Kad je ugledala vesele osmijehe, učiteljica je bila zadovoljna satom. Označimo predikate i zavisnu rečenicu preoblikovat ćemo pomoću glagolskog priloga. Ugledati je svršeni glagol, prema tome moći ćemo tvoriti glagolski prilog prošli. On se tvori dodavanjem nastavka avši ili vrši, pa imamo dakle ugledavši vesele osmijehe, učiteljica je bila zadovoljna. Pogledajmo sada je li istinita tvrdnja da se dodaje zarez ako se glagolski prilozi nalaze prije predikata. Doista. I to je sve vezano uz glagolske priloge. Ono što morate imati bilježnici, to je sve ovo što smo zapisivali. Dakle, preoblika zavisnih rečenica s pomoću glagolskih priloga, te razlikovanje glagolskog priloga sadašnjeg i glagolskog priloga prošlog. Pregledajte još jedanput svoje udžbenike i riješite zadatke u radnoj bilježnici.